život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Prati kanal Gordana i Dražen. Dragi naši, kao što smo najavili u prethodnom videu, danas ćemo čitati 29.6. i pretplatite se na naš YouTube kanal i lajkajte ovaj video. Danas govorimo o svetkovini Svetog Petra i Pavla. Sveti Petar i Pavao su utemeljitelji katoličke crkve, zbog toga se zajedno prikazuju i slave. Dvojica velikana kršćanstva i dvojica najvećih apostola zajedno su Sveti Petar i zacijelo su Sveti Petar i Pavao. Premda se u svom životu nisu puno puta susreli, ipak im je crkva odredila isti dan za svetkovinu. Bili su zajedno samo 3 puta u životu, i to u Jeruzalemu, Antiohiji i konačno u Rimu. Njihovu svetkovinu slavimo 29. lipnja. Naime, u Rimu su oba položila svoje živote za Krista i svoju vjeru. I to je bio presudan događaj da im crkva oda počast jednom zajedničkom svetkovinom. I pravoslavna ih crkva slavi također 29. lipnja, ali prema julijanskom kalendaru, tako da im svetkovina pada 12. srpnja prema gregorijanskom našem kalendaru. Život Svetog Petra. Bio je Židov, ribar, tvrdokorni apostol, prvak apostolskog zbora, temelj kršćanske crkve, prvi papa u crkvi, raspeti mučenik, svetac. To su atributi koji se mogu pripisati Svetom Petru, a iza koji svaki njegov životopisac može čvrsto stajati. Nema točnog podatka koje je godine rođen. Iz Novog Zavjeta znamo da se rodio u židovskoj obitelji u Becajdi, na sjevernoj obali Genezaretskog jezera, a živio je baveći se ribarstvom s bratom mu Andrijom u Kafarnaumu. Zvao se Šimun. Šimuna, dok je lovio ribu, sam je Isus zapazio i pozvao ga da ide za njim, te da će ga učiniti ribarom ljudi. Šimun se nije dvoumio, krenuo je za Isusom u neizvjesnost. Isus ga je pozvao Peta, što na grčkom jeziku znači stijena, i brat mu Andrija Isusu... Isusu, dobro. Kaj? Brat mu Andrija Isusu učinio ribarom. Petar je bio onaj koji je Isusa 3 puta zatajio, pa se pokajao u gorkom plaču. Bio je onaj koji ga je odvraćao od puta u smrt na križu. Isus ga je čak otjerao riječima: odlazi od mene, Sotono. Pa ipak je Petar uz svu svoju ljudsku slabost i kolebljivost ostao do konca vjeran svom učitelju. Iskazao je veliku istinu o Isusu rekavši: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. A učitelj ga je zauzvrat stavio u temelje svoje crkve i dao mu ključeve raja kad je rekao: ti si Petar, stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju, i vrata paklena neće nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljestva nebeskoga. Petar je prvi ušao u grobnicu gdje je Isus bio pokopan nakon uskrsnuća. Iskazuje uskrslom mu 3 put ljubav i privrženost riječima: ti znaš, Gospodine, da te ljubim. Bio je s apostolima kad je Duh Sveti na njih sišao. Propovjedao je tada neustrašivo, svjedočići za uskrsloga Gospodina. Umro je u Rimu mučeničkom smrću oko 64. godine za cara Nerona. Pribijen je na križ. Nije htio da ga na križ prikuju kao Isusa, jer se smatrao nedostojnim umjeti kao njegov učitelj, nego je svoje mučitelje zamolio da križ okrenu naopako, te
tako razapet umro. Postoji u ikonografiji, stoga takozvani Petrov križ i krus inversa naopako okrenuti križ. Također u kršćanskoj ikonografiji na slikama Svetog Petra se prikazuje s ključevima neba u ruci. Ponekad ga možemo vidjeti kako u ruci drži ribu. Time se hoće kazati da je Sveti Petar bio ribar ljudskih duša. Sveti je Petar zaštitnik crkve i Rima. Život Svetog Pavla. Rodio se prema predaji oko 5. godine po Kristovu rođenju u Tarzu, glavnom gradu pokrajine Cilicije na jugu Male Azije. Potiče iz židovskog plemena Benjaminova. Roditelji su mu dali ime Savao, Šaul, što na hrvatskom jeziku znači onaj koji je izmoljen od Gospodina. Bio je školovan čovjek, školovao se u Tarzu i u Jeruzalemu. Bio je osvjedočeni progonitelj kršćana. Prilikom kamenovanja Svetog Stjepana bio je nazočan i Stjepanovu odjeću su odložili pored njega na putu u Damask da i tu rastjera kršćane, samo je se Gospodin Isus obratio oborivši ga s konja na zemlju jakim bljeskom svjetlosti, pri čemu je Sava oslijepio i riječima: Savle, Savle, zašto me progoniš? Sava odvrati: Tko si ti, Gospodine? A glas odvrati: Ja sam Isus koga ti progoniš. U Damasku je pošao k Ananiji koji mu je vratio vid položivši na nje ruke. Tada se krstio. Dotadašnji je Savao veliki progonitelj kršćanstva, izvanrednim Božjim zahvatom postao Pavao. Učeni filozof, najveći propovjednik Kristova evanđelja svih vremena, pisac poslanica, pisac veličanstvenog hvalospjeva ljubavi, učitelj i apostol naroda, propješačio je Malom Azijom i Grčkom, sve do Rima, propovjedajući radosnu vijest spasenja svim ljudima, Kristov svjedok do smrti, koju je mučenički podnio za cara Nerona kao i Sveti Petar. U Rimu oko 65. godine Svetoga Pavla se najviše u slikarstvu prikazuje s mačem u ruci, jer mu je mačem odrubljena glava ili pak na slikama ili kipovima s knjigom svojih poslanica u rukama. Pod njegovom su zaštitom mnogi gradovi i neke države. Evo, dragi moji, ako vas dalje što zanima o Svetom Pavlu, malo potražite. Potražite na internetu, a mi se vidimo u idućem videu, a do tada gledajte naše stare videe, pretplatite se i uživajte u tome. Pozdrav.